Ispovijest. Predugih 20 godina samoć. Onako predsuton i vrijeme se nekako stušilo. Kao da je znalo da mi raspoloženje bude pokvarilo. A ona onako samo je dušu nenajavljeno otvorila. Dugo sam šokiran slušao. Njenu bezobzirnu tugu upijao. Kaže da se premlada, ni sada joj nije jasno kako udala. Život je u tuđinu odveo, kao miješani par valjda bude uspio. A ljubav, mada nije postojala, valjda se jednoga dana bude probudila. Al bijaše to uzaludna, skoro 20 godina trajala zabluda. Čak su i djecu dobili, ali nešto je među njima falilo. Nije se baš uživalo, osmijeh među njima se gubio. Dvoje spojenih ljudi, život je silom prilika unesrećio. Onda su se počeli odvajati i jedno drugo izbjegavati. Svatko na svoju stranu je vukao i pred kraj ih doveo. I onda iz vedra neba nenajavljeno ljubav se desilo. I dok mi sve to priča, kanonada suza u mojim očima. Nastavila je kroz suze pričati, bolnu sudbinu me otkrivati. Kaže da je znala, nikada za nikada u stranu zemlje ne bi otišla. Tamo pravoga muškarca za 20 godina nikada nije upoznala. Nema muška bez naših Balkanaca od kada je novog upoznala. Tako je počela o novoj iznenadnoj ljubavi zazarena pričati. Osmijeh polako lice joj krasio, iz one tuge je naprasno preobrazio. Svaka izgovorena riječ o novoj ljubavi lik joj je mijenjala. Vidljivo, sretno zaljubljena žena je postajala. U govoru je uživala. Skoro da nisam disao dok sam slušao i njene riječi gutao. Tek je napunila 30. Kaže da niti živjeti nije počela. Valjda je zaslužila da napokon nekoga iskreno zavoli i da njen novi stranac, da njena ljubav života se pojavila. U svakom trenu je njenu bol osjećala i stalno joj tepalo. A on, kad god bi se javio, osmijeh na lice bi joj vratio. Razlog da nastavi dalje uporno u njoj je pobuđivao. Žena koja je samo tugu kroz kratki život poznavala, vulkan u sebi, zahvaljujući njegovoj ljubavi, je probudila. Stalno ga je ispred sebe zamišljala i polako se totalno mijenjala. Počela je mijenjati haljine, u ogledalu da gleda se, da češlja kosu i pjeva dok njegovo ime gladno spominje. Zahvaljujući njemu, poželjna žena napokon otkrivena postaje. Njegove usne su neumoljivo svaki damar u njoj budile. Bukvalno do bola je uživala dok bi mu usne ljubila. Nikada vatru u sebi tako duboko jaku nije osjetila. Ona, zadovoljna žena, sretna sa životom je napokon postala. Njegov lik, osmijeh ih svaka riječ je palila, do ludila dovodila. Dovoljno je samo da ga sluša, u njegovom govoru je uživala. I toliko slika pred njom bi se izminivalo, nadu u život davalo. Sama sebi se čudila, jer takve emocije prije nije poznavala. Misliš da je ona zauvijek baksuzna, oplakana, rođena. Dok sam je slušao, je za me svega tresućna kostriješila. Pomislih, Bože, kako je ta mlada žena kroz život patila. Kaže
da je njegovo mišćavo zategnuto tijelo palilo. Dok bi joj on pričao, bez daha je ostajala, strasno ga zvoljela. Razgovor bi većinom on vodio, jer ju je bez teksta ostavljao. Malo duže vremena joj je trebalo da bi mu odgovorila. Vremenom lako se otvarala. Njen osmijeh u ogledalu je zadivio. Sama sebi se sviđala kako je nova, sretna žena u trenu postala. Odjednom život i budućnost ispred nje smisao je dobila. Nada da će joj napokon u životu biti voljena je nije napuštala. Ti si duša moja, tako joj te posrodnu dušu sam napokon pronašao. I to joj je prijelo, u svakoj njegovoj laskovoj riječi uživala. Cijenjena žena je postala, bliskost među njima se raširila. Razgovor je bio sve otvoreni i sve više su se smijeli. Toliko ga je zavoljala da bi na smrtnu kaznu zbog njega pristala. Ako treba, ispred kordona vojske bi za tu ljubav se žrtvovala. Nikada toliku hrabrost u grudima nije osjećala i sebi se divila. Voljena i sretna žena zbog njega je napokon postala. Dok mi je pričala kako je ljubavne scene sa njim zamišljala, sva se uživila. Oči su joj se caklila, ona vatra u očima je blještila. Njeno stanje zaluđenosti ljubavlju stranca se otkrivalo. Samo sam šutio i njene iskrene riječi sam šutke gutao. Kaže, ti si mi ipak prijatelj i mogu ti se povjeriti, zar ne? Samo sam glavom klimao i nastavak njene priče iščekivao. Taj tajanstveni stranac čije ime mi još nije ipak otkrila, davao joj je nadu i volju da dalje nastavi i da ga ne zaboravi. Digni glavu i nastavi. Ne brini, ja ću te voljeti i do kraja bodriti. Riječi stranca stalno joj odjekivaše u njenim zamućenim očima. Onda su joj suze radosnice niz lice se spustile, dušu otvorile. Prijatelju, oprosti mi, razumi me, sretnica sam napokon postala. Ovo mi je baš trebalo da se nekom napokon povjerim i ovu napaćenu dušu prošlog života da do kraja otvorim. Jer, vjeruj mi prijatelju, nikada nikog tako blizu sebe nisam pustala, jer sam toliko strahova u grudima da ne vjeruješ nakupila. A muža nikada nisam voljela. Bijašmo 20 godina totalni stranci. Stalno je za svojom bivšom ženom patio, svakim danom me davio. Uzdatstopno me sa njom uspoređivao da sam hladna i nikakva. I za 20. godina braka nikad za nikad ga nisam poljubila. Sve mi je nakon tih riječi bilo potpuno jasnije. Bože, kako žali je. Ali neka je, Bože dragi, napokon novu ljubav pronašla. Voljenu ženu u sebi onako nasmijanu je otkrila. U trenu kroz priču me za ruku uhvatila i rekla, hvala ti što je trenutka mog jadanja sa mnom ti dobri prijatelju posvedi. A meni u grudima kanonada suza se skupila, tako bih ridao. Ali jaki muškarac ispred nje je stajao, kako bi to izgledalo. A ne, hvala tebi što si mi se povjerila i dušu olakšala. Sunce skoro zašlo. Rijetka suza na licu joj se vidjela. Žena sam koja je luđački napokon do bola zavoljela. I što je najbitnije, da mi se ljubav obiljem ljubavi uzvraća. Osmijeh od duha duha je smijuć se kroz priču nabacila. I kaže da joj bez lozinke nova ljubav u život olako ulazi. Kud njenog srca mu je poklonila i vjerujući mu se otvorila.
Onako u trenu je poskočila dok je sretnu bajku završavala. Onako bosonoga, na plazi se sretnički vrišteć okretala. Sjeme sreće udušio je, zasadio vjeru, u život probudio. Kao nezaustavljiva rijeka, prepuna sreće je postala. Obalu prepunu problema od sebe olako odbijala. Jednostavno, snagu toliko godina skrivene u sebi nije prepoznavala. Zar je moguće da je tako jaka postala? A u meni, onaj uzdah teški se ispustio, ljubav svoje sam se sjetio. Apsolutno razumijem je, jer nema ljepšeg u duši osjećaja, nego kada se ljubav uzvrati. Tada za sve volja i snage imam, a bez ljubavi, bukvalno, mada sve imamo, nekako bortam. Ostadoh je i popratih njen sretnički ples. Zagrlja je mi zahvala, što je sav teret napokon iz duši da zauvijek otprši, ispustila. Na neki način sam ju zavidio, jer taj osjećaj sam u sebi zagubio. Ljubav života ne baš tako davno, kroz obilje suze sam izgubio. Odvedoh je na hladni sok, dok se noć nad morem francuske obale spuštala. Kaže je da me bude kolačem najboljim na svijetu ipak častila. Na to me insistirala da bi mi, dok sam je saslušao, to uzvratila. Ipak najboljem prijatelju dušu je olakšala i život novi može da nastavi. Ispovijest, predugih 20 godina samoće u nekoliko sati se smjestilo. Jednu usamljenu dušu je olakšalo. Toliki teret sa duše napokon zbacilo. I baš mi je vrijedilo je slušati. Toliko tuge iz nje da izbaci je uspjela. Mada me boljelo, slušajući sam na nakiči način sve to proživljavao. Toni Ljubiša Božić, Bugojno, 10.6.2020. u 05.15 minuta. 20 godina samoće.